kažem da je to potpuno neuređen sistem. Dakle, vojna teorija. Ne može ni da se kaže da postoji vojna teorija, jer je u svakoj vojsci drugačija. Dakle, postoji ruska, nemačka, britanska, američka, francuska škola. Sve te škole imaju drugačiju definiciju borbene gotovosti. Nijedna od njih nema istu. Znači, sve dok ne, ne postoji jedan pojam u svim naukama isti, onda dotle to nije nauka. Dakle, matematika je nauka samo zato što su sve formule u svim državama sveta iste. Definicija borbene gotovosti mora da bude ista u svim vojskama sveta da bi, to, da bi to bila nauka, a ne ratna veština kako je sad zovemo. Dakle, mi to i ne zovemo pravim imenom, to je, zaista nije nauka sve dok se naučnim metodama ne iskristališu sve klasifikacije, sve definicije, sva, svi opisi i sve objašnjenja. Fotografija broj 7. Da pogledamo. I broj 7 fotografiju. E to je... Ja sam to primio neko priznanje, koliko znam, od generala ovaj, Borovića Siniše u vezi sa vojnim delom. Vojno delo je jedan period u mom radu koji je ostao ovako baš i zapažen. Tu sam ja i mislio da ću da završim karijeru. To je jedan od najkulturnijih dužnosti na kojim sam bio. sređivao sam samo sa uglednim ličnostima. Malo sam se i drzno da objavim u vojnom delu neke stvari koje ne bi objavljivali drugi ljudi, mislim, iz ovog razloga što su tu bili, recimo Smilja Avramovna se vratila u, u nauku maltene preko vojnog dela, nisu, nisu htjeli u jedno vrijeme niko da objavi ni jedan tekst. Zatim Mihajlo Marković, kog su isto proglasili za, za političku a, funkciju. On jeste da ima uvek nekakve veze sa politikom, ali sam ga ja doživljavao kao stručnjaka ili eksperta za logiku. I kada, kada mi se dogodilo da uh, knjige Mihajla Markovića vidim na jednoj hrpi nekih stotinjak logika ovaj, iz kojih sam ja učio, sam uzeo jednu te tih knjiga, onda sam mi nemoj to da diraš. Uh, kada sam uh, shvatio da postoje ljudi čije knjige ne smiju da čitaš bez obzira što su one potpuno stručne i naučne, onda sam uh, se odvažio da prvom prilikom pozovem akademika koji ima nešto za vojno delo dobi da da e, vojno delo je jedino objavilo e, tekstove o nikoli tesli o e, godišnici, njegovoj godišnjici smrti a isto tako bili smo jedini list na ovom prostoru koji je obe, 50-godišnjicu pobjede nad fašizmom dakle mene su tada posebno pozvali o ponovo vojno delo, pošto sam bio dva puta. Da spitam nešto. Pomenuli ste Nikolu, Nikolu Teslu. Tokom a, ove krize na ovom području ljudi su stalno pričali nešto Nikola Tesla, naš najveći a, um, naučni um, čovjek koji je mnogo zadužio sve svojim otkrićima, o nekom a, tajnom tesljenom oružju i tako dalje. A, da li to oružje postoji? Pokušao sam i to na neki način da demistifikujem koliko je to moguće. Kao što pokušam sve u životu. Mi imamo, mi imamo veliki problem sa istinom. Ne mislim, kad kažem mi, to bi me pitali filozofi koji ste tovi. Mislim na ceo ljudski rod. Dakle, jedino nam nije dostupna istina, onako kao što nam je dostupno to da razumemo i da razlikujemo dobro i zlo, mržnju i ljubav. To mi lako razlikujemo. Ali savršena mržnja ne liči na ljubav, a savršena laž liči na istinu. I pošto imam problem sa, to, sa istinom, onda sam pokušao i da demistifikujem Nikolu Teslu. Dakle, meni smeta, a mislim da mnogim ljudima na ovom prostoru treba isto tako da smeta, da mi imamo muzej Nikola Tesla u Beogradu, a da niko iz vojske nije otišao organizovano u toj i da pritom recimo Japanska sekta Aum Shinrikyo, pomoću nekoliko računara uđete u muzej. Nije normalno da mi ne znamo e, zvanično da li postoji teslino oružje. O Teslinom oružju je jako mnogo toga napisano, mnogo toga sam i ja saznao. Ja sam čak i u nekim poglavljima svojih knjiga pisao Nikola Tesla e, i rat. Recimo Nikola Tesla je jako mnogo bio vezan za rat jer je njegov otac e, mnogo bio posvećen e, ratu. Dakle on jeste napravio neko oružje koje je ponudio zvanično Sjedinim američkim državama, ali je zanimljivo da je ubijen jedan dan ranije nego što je to oružje ponudio SAD-u. Mi smo samo kraju emisije. Emisija je završena. Ima li nešto što ste htjeli da kažete, gospodine Radišiću? Pa mislim da ne treba ništa posebno, osim da kažem da bi trebalo da bolje istražimo svoje misli, da je to odgonetka rješenja naše budućnosti da bi trebalo malo više znanja na ovom prostoru i više organizovanosti i više mudrosti. To se može naći u vašim knjigama. Da. Dajte naslova vaših knjiga ako neko nakon ove emisije poželi da... Znači to su pročita. knjige skriveno mislom na oružje, rad svih protiv svih i satana se više ne krije. Poštovani gledalci Super televizije, ovo je bila još jedna emisija i serijala Sedam slika. Vidimo se ponovo za nedelju dana. Prijatno.